23 godine se ovako okupljaju Lučići, prijatelji Kiseljačani, u sjećanje na hrabrog zapovjednika Hrvatskog vijeća obrane brigade Josip Ban Jelačić, Mate Lučića, Maturice. Meni je drago kad ovako se hoće sabrati ovoga naroda, da vidim da znači nisam ni ja zaboravljen, ni ona moja žena, ni njeva djeca nisu zaboravljena. Tako je naišlo vrijeme, ne znam šta ću. Poginuo je na području Podastinja, na zadatku izviđanja prema položajima armije. Kako njegove kolege suborci kažu, herojski. Najmanje što možemo da uradimo, da dođemo ovdje, poklonimo se, pomolimo i odamo počast našem jednom heroju, velikanu, zapovjedniku. Vojarna, evo, nosi ime po njemu, samim time značaj koliki je čovjek bio. Svakako da obitelji znači to da nije zaboravljen i što vojnici danas uče na primjeru njegove hrabrosti i požrtvovnosti, ali još bi više značilo da odgovorni za njegovu smrt i odgovaraju. I ne samo njegovu. A ovdje ovo našu srednju Bosnu, 3056 je momaka poginulo, 12.000 je ranjeni od strane armije BiH. A ko odgovara, niko do danas nije nijedan. A naše na brzinu smite i odvedu. Isto godinama traže i hrvatske udruge proistekle iz Domovinskog rata. Ti su sudovi nakaradni, takvi su kakvi jesu. Mi znamo da nisu dobri, ali mi tu ništa ne možemo promijeniti. Da li će ova politika nova nešto učiniti, po to mi tražimo, mi udruge iz Domovinskog rata tražimo da se tu nešto promijeni. Svi što su odgovarali, što su pravili ratne zločine, ubijali nedužne ljude, koje vjere bili, ispovijesti da odgovaraju. Na kraju su na svetoj misi svi molili za tu ovozemaljsku pravdu i njihov vječni pokoj.